naši stolnotenisači, točnije stolnotenisačice, zaista rade vraški posao. Nevjerojatno zvuči činjenica da gotovo sa svih velikih stolnoteniskih događanja vraćaju se kući s medaljama oko vrata. Tako je bilo i ovoga puta na svjetskom pojedinačnom stolnoteniskom prvenstvu u Celju, gdje je naša Anđela Muženić u kategoriji 3 osvojila brončanu medalju. Svoju prvu pojedinačnu na ovakvom natjecanju. Ispunjen je dakle san jedne sjajne naše stolnotenisačice. Posebno je bilo teško u četvrtfinalu protiv Južnokorejanke. Korejanka to je cura koja je odmah iza mene na svjetskoj rang ljestvici. Korejanka od koje sam ja izgubila u Češkoj prije mjesec dana na turniru, ali i cura od koju sam pobjedila u Riju sa 3-2 i koja nam je donijela srebro meni i Heleni u ekipnom dijelu. I ona dolazi polufinale. Skor sa kineskinjom bio dosta dobar, 2-1 je bio za kineskinju do duše i poraz. Dobro, svi znamo ko su kineskinje, ja sam svoj cilj ostvarila, ja sam se s tim zadovoljila. Nisam bila pod pritiskom, očito volim kad imam taj pritisak na sebi da ostvarim bolji rezultat. 2019. je predparalimpijska godina, skupljuju se bodovi, plasmani, rating lista, što očekujete od nje? To je godina znači, koja je najvažnija za plasman za Tokio. Ja sam plasirana, ali ja moram biti šta bolje plasirana na svjetskoj rang ljestvici, znači moram i ja lovit bodove kako bi imala što bolji plasman za Tokio, da imam lakšu grupu i nekakve malo bolje privilegije. I sljedeća godina je europsko prvenstvo, a novi cilj je, još nisam nema na europsko pojedinačno zlato, pa zašto ne u sljedećoj godini. Gotovo sve najljepše iz para stolnog tenisa potpisuje vrijedna trenerica u reprezentaciji Mirela Šikornja, koja je uz Anđelu svih ovih godina. Mnogo truda je znoje očito uloženo u ovu brončanu medalju Anđele Muženić. Uloženo je već 10 godina u to i nastavili smo jedan fenomenalan niz koji je počeo već od 2012. i prvog plasmana na paraolimpijske igre. Evo, ovo je jedan, u stvari za nas, prelazni period. To svjetsko prvenstvo je ogroman uspjeh, jer je bilo, ja mislim, u najjačoj konkurenciji koja je uopće u zadnjih ne znam koliko godina. Proći ćemo još kroz europsko prvenstvo iduće godine, ali nama je krajnji cilj da uzmemo pojedinačnu medalju i u Tokiju. Na kraju kažemo da je u Celju se nadmetalo 280 natjecatelja iz 47 zemalja, a hrvatske boje branili su Anđela Muženić, Helena Dretar-Karić, Mirjana Lučić, te Pavao Jozić i Tomislav Špalji.